Nakon prošlogodišnje manifestacije 140 godina Dobrile, zavičajno društvo Matko Brajša Rašan iz Pična organizira ove subote 27. svibnja još jedno zanimljivo povijesno predavanje. Riječ je zapravo o tribini pod nazivom 210 godina od pada Napoleonske Istre, na kojoj će o toj temi govoriti pulski studenti povijesti. Naime, u padu Napoleonove vladavine na ovim prostorima ključnu ulogu je odigrao i jedan čovjek iz središnje Istre. Naime, 1813. čovjek s prostora bivše Pićanske biskupije Josip Lazarić potukao je Francuze kod Berma i na taj način obilježavamo kraj francuske uprave u Istri i početak austrijske. A smatramo kako je upravo dolazak Francuza na područje Istre i Jadrana obilježio kraj jedne epohe i početak druge i zato smatramo kako bi bilo jako dobro to obilježiti i javnost upoznati sa ovim događajima koji su se zbili prije više od 2 stoljeća. Predavanje će se održati u Centru za nematerijalnu kulturnu baštinu sa početkom u 18 sati. Ulaz je slobodan, a sponzor skupa je općina Pičan.